liječniče čudesni, jaki, božji, vratio si život dragoj kćerki nastojnika sinagoge, naredio si šutnju jer ne tražiš svoju slavu. Sada dođi k nama, k svojima, zajedno s učenicima koji su pošli za tobom. Dođi u svoj zavičaj, među svoju rodbinu, u svoj dom. Mi, tvoja braća i sestre, tu smo, tvoja je dobra majka s nama. Pratimo te otkako si bio dijete, htio si biti s nama, odrastati među nama. U dan Gospodnji na svetom mjestu mi se zaneseni divimo, odakle njemu sve to, a potom potreseni odustajemo. Ostavit ćemo te nepriznata, ne cijenimo te, prezrećemo te jedinstveni sveti proroče, a ti ćeš se čuditi jer nemamo vjere. Josip je očito pokojni i ti si za nas naš tesar, uvjereni smo da te znamo. Dobri spasitelju, pogledaj gdje sam i kako ostao bez snage, nisam jak, ali ti me primi među one malobrojne, nekoliko nas. Položi na mene svoje ruke, kao što je već davno u početku Mojsije na Jošu položio ruke, kao što će to apostoli na izabranicima činiti. Ti mi budi terapeut, posveti mi se, pobrini se za me s pravim lijekom, tako da se po tvojim rukama još jedno čudo ostvari, da me iscijeliš, da ozdravim, da ojačam. Tada ću prepoznati da pravo pitamo tko je ta mudrost koja ti je dana, pa se tolika silna djela po tvojim rukama zbivaju. To je božanski duh sveti kojega ti od vijeka otac daje, njime te je pomazao.